Poštovani slušatelji, drage Velikogoričanke i Velikogoričani, pozdravljam vas ispred liste Hrvatske stranke prava i stranke HRAST pokreta za uspješnu Hrvatsku kao prvi pravaško-demokršćanski kandidat za gradonačelnika Velike Gorice i ujedno nositelj koalicijske liste za gradsko vijeće. Moje ime je Lucijan Maslač, rođen sam 1982. godine u Zagrebu, a cijeli svoj život proveo sam u našoj Velikoj Gorici. Iako svoju obitelj smatram najvažnijom, mišljenja sam da svaki od nas mora preuzeti odgovornost i za zajednicu u kojoj živi. Osobito ako to nije onakva zajednica, onakav grad kakav svi mi, obični građani, želimo. Zato je i moj moto: oni koji se bore možda izgube, ali oni koji se ne bore već su izgubili. Kandidati za moje zamjenike su gospoda Nevinko Feljan, rođen 1968. godine u Zagrebu, oženjen i otac troje djece. Završio građevinski fakultet i direktor je građevinske tvrtke koja uspješno posluje punih 18 godina. Te Tomislav Mlinac, rođen 1977. godine u Zagrebu, oženjen i otac jedne djevojčice. Diplomirani inženjer elektrotehnike, voditelj odjela od tvrtki u kojoj je zaposlen. Drage sugrađanke i sugrađani, nadam se da ste svjesni činjenice da se već 20 godina na našoj lokalnoj političkoj sceni izmjenjuju predstavnici dviju stranaka, a naš grad je i dalje spavaonica glavnom gradu Zagrebu. U našem gradu, koji se naziva prijateljem djece, nema svako dijete pravo na vrtić, iako je cijena vrtića među najvećima u državi. Umjesto poboljšanja povezanosti s gradom Zagrebom, mi imamo sve rijeđe autobusne linije, a da okolnim naseljima i cijeni i ne govorimo. Da, u posljednjih 7 godina dobili smo sportsku dvoranu, ali iako je riječ o novcu nas građana, i taj projekt pratile su brojne afere i politizacija, jer je bilo bitnije tko je izvođač i projektant nego kome će služiti dvorana. U našem Turopolju u 21. stoljeću još uvijek veliki broj kućanstava nije spojeno na kanalizacijski sustav, a uređenje pročišćivača otpadnih voda je samo još jedno obećanje bivših i sadašnjih gradonačelnika s kojima su kupovali i kupuju vaše glasove, dok se našim gradom širi nesnosan miris, a poslovne zone, šetnice, odnosno parkirnice, kampusi i slični projekti ostaju samo još jedan pokušaj kupovanja vašeg glasa pred izbore. Razmislite o tome, jer to je glavni razlog zašto sam se i osobno odlučio kandidirati za vašeg gradonačelnika, jer ne predstavljam interese velikih partija nego opću dobrobit vas običnih ljudi, kakav sam ja i kakvi su ljudi na našoj listi. Naš obraz neće dozvoliti da vas ponovno zatražimo mandat ako za vas ne učinimo da Velika Gorica bude prihvatljivija i jeftinija za život. Vama, umirovljenicima, roditeljima, vašoj djeci, uz bolje autobusne linije i s konačnim rješenjem za dovršenje kanalizacije i sanacijom pročišćivača otpadnih voda. Bez politizacije i kupovanja mandata, a da besramnost velikogoričkih političara prestane biti vrlina, jer od vas bez srama ponovno traže vaš glas. Velikogoričankama i velikogoričanima želimo poručiti da biraju HSP i HRAST, jer mi imamo stav i nikada nećemo propustiti pritiscima koji prljaju našu čast i poštenje, te nismo dio koalicija za uhljebljenje. Hvala vam lijepo.